Rodio se u 3. stoljeću u Sebasti, a i dan danas Dubrovnik ga časti. Dotur je i biskup bio, beštije je i čega liječio. Kršćanstva odreći se nije htio, zbog toga ga rimski car progonio. Mnoge ozdravljio je polaganjem ruke, pred smrt trpio je teške muke. U 10. stoljeću, kad arivale su Galije mletačke, iskoristio je moći svetačke. Don Stojku se u snu ukazu, mletačke zle namjere prokazu. Kao opasnije spasio je grad, zbog toga štujemo ga još i sad. Na svakoj važnoj građevini Atentu stoji njegov lik. Jer sveti Vako je naš vječni zaštitnik.